A sporazum koji ste jučer dogovorili sa gospodinom Pupovcem je prava poruka onoga što nacionalne manjine, bilo Hrvati u Srbiji ili Srbi u Hrvatskoj, mogu i trebaju doprinijeti unapređenju odnosa među državama. I zato je dobro da će se danas, nakon našeg druženja, susresti i ministar Dačić sa ministrom Grlićem Radmanom, da će se potpredsjednica Šimpraga susresti sa ministrom Žigmanom. To su važni iskoraci, a ponosni smo da unapređujemo i položaj Hrvata u Srbiji. I to konkretnim projektima, jasno ja jutros smo razgovarali koliko je važno da dovršimo Hrvatsku kuću u Subotici, koja će postati simbol i mjesto okupljanja Hrvata koji žive u Srbiji, ali i sve druge projekte koji će činiti živom i pulsirajućom Hrvatsku nacionalnu manjinu u Srbiji. To su pogledi, ali i konkretna djela države koja je riješila sve svoje nacionalne zadaće. Hrvatska ima svoj teritorij, ima svoje demokratske institucije, ima poprilično otporno gospodarstvo, ima riješena sva bitna međunarodna pozicioniranja koja smo imali u samo 31 godinu statusa međunarodnog subjekta, to je međunarodno priznate države, koje okupljaju obitelj, koje su trenuci za svojevrsnu pauzu, refleksiju, introspekciju, za činjenje dobra i za promišljanje kako da svi zajedno budemo bolji. I zato mi je drago da još jednu godinu imam prigodu kao predsjednik Hrvatske vlade ponovo biti sa vama na ovom okupljanju na pravoslavni bari. Atmosfera je dobra, ona je upravo onakva kako u ovim trenucima treba biti. Drago mi je da smo u proteklim godinama surađujući, a kao predsjednik vlade od prvoga dana, prvog trenutka, želio sam da sve nacionalne manjine u Hrvatskom saboru budu partneri u vladajućoj koaliciji sa ciljem da gradimo hrvatskom društvu tolerantno ozračje, da gradimo jednakost, da popunimo sve praznine koje postoje u međusobnim relacijama, da ispravljamo nepravde, da činimo civilizacijske iskorake i da iznad svega dajemo svoj generacijski doprinos pomirbi. Pomirbi kao temeljne vrijednosti u razdoblju u kojem većina nas živi, osim onih najmlađih među nama, a to je teško razdoblje u kojem je Hrvatska bila žrtva agresije Miloševićevog režima, to svi itekako dobro osjećamo i znamo i ta činjenica živi s nama. Da sve najbolje u 2023. godini, da bude bolja i jednostavnija nego što je bila ova vrlo teška godina koja je iza nas. A isto tako svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti od srca čestitam Božić, mir Boži i Hristos se rodi. I ove godine dodjeljujemo godišnje nagrade Srpskog narodnog vijeća i ja molim Dejana Jovića, predsjednika Savjeta Srpskog narodnog